Комисия за прошлое уважение местной заедницы. Экология, уважаемая личница Ривера Абичеленович, звонка. Evo, ja pozdravljam... Predsjednica komisije, pardon, izvolite. Pozdravljam sve nazočne u vijećnici, želim nam uspješan rad. Komisija za prostorno planiranje mjesne zajednice, komunalne poslove i ekologiju općinskog vijeća je isto tako na sjednici razmatrala nacrt budžeta općine za 2021. godinu i program zajedničke komunalne potrošnje ZKP, te danas predlaže zaključak koji bi bilo dobro da usvoji općinsko vijeće, a on glasi: Komisija predlaže da se u vremenu održavanje javne rasprave u vezi nacrta programa zajedničke komunalne potrošnje odvoji jedan dan samo za sastanke na kojima bi prisustvovali predstavnici mjesnih zajednica, koji će biti organiziran u 3 ili 4 zasebna sastanka, gdje bi se raspravljalo zajedno o ZKP-u i budžetu općine za 2021. godinu, da na isti budu pozvani članovi Komisije za prostorno planiranje mjesne zajednice, komunalne poslove i ekologiju općinskog vijeća i predstavnici nadležne službe i komunalne inspekcije. Ovo iz razloga što svaka javna rasprava o nacrtu budžeta općine svodi se najviše na infrastrukturne projekte za koje imaju interes mjesne zajednice. Stoga, obzirom na ograničeno vrijeme koje će i prostorno i brojčano, bilo bi dobro, ima i jedan prijedlog, da ide ili po mjesnim zajednicama ili u vijećnici, kako već se odluči ovdje na današnjoj sjednici, ali uglavnom da se podijeli na 3-4 sastanka. Nadležna služba za mjesne zajednice ima prijedlog da to bude u 4 sastanka, pa kako rasprava bude u konačnici, možemo se u tom prijedlogu izjasniti. Zahvaljujem. Zahvaljujem se, uvaženi vijećnici. Imamo još dakle, 2 mišljenja od naših radnih tijela. Prvo je Komisija za obrazovanje, kulturu i sport. Predsjednica Komisije je uvažena vijećnica Irina Čević. Evo, i Komisija za obrazovanje, kulturu i sport je razmatrala također ovaj prijedlog nacrta budžeta općine Velika Kladuša na svojoj sjednici održano jučer i po istom je donijela sljedeće mišljenje. Komisija je zauzela stav da se nadležnoj službi za financije, računovodstvo i javne nabavke kao glavnom nosiocu aktivnosti organizacije javne rasprave dostave određeni predlozi komisije, a radi uvrštavanja istih prilikom izrade prijedloga budžeta za 2021. godinu, a koji se sastoji u sljedeće. U kodu 614-311-016 grant za učenike generacije izdvojiti iznos od 2000 maraka. U kodu 614-311-023 grant za kulturne i sportske manifestacije Kladuška, 4 Kladuška doba izdvojiti iznos od 100.000 km. Zatim vratiti kod 614-311-027 grant za sufinanciranje projekata iz oblasti kulture u iznosu od 20.000 maraka i u kodu 615-311 kapitalni transfer neprofitnim organizacijama Osnovna škola Pozvit, završetak sportske dvorane, izdvojiti iznos od 100.000 maraka. Naime, ja se ne sjećam da je do sada Komisija za obrazovanje, kulturu i sport razmatrala nacrte i prijedloge budžeta. Smatramo da evo ovo naše mišljenje će nadležna služba poštivati i uvrstiti u svoje daljnje aktivnosti. Zahvaljujem. Zahvaljujem se uvaženoj vijećnici Emini, predsjednici komisije Emini Čević. Sada pozivam predsjednicu komisije za pitanje mladih Kladuša, uvažena gospođa Matilda Kolegović. Zahvaljujem se predsjedavajućem. Pošto javljam po prvi put, pozdravljam sve prisutne, uvaženi vijećnici, predsjedavajući, zamjenice i svi ostalim i želim nam dobar rad i uspješan. Komisija za pitanje mladih općinskog vijeća općine Velika Kladuša na osnovu člana 32 poslovnika o radu općinskog vijeća općine Velika Kladuša na redovnoj sjednici održanoj 8.3.2021. godine razmatrao je u skladu sa svojim nadležnostima
radni materijal, tačnije nacrt budžeta općine Velika Kladuša za 2021. godinu iz saziva druge sjednice općinskog vijeća općine Velika Kladuša, zakazana za današnji dan i po istom donijela sljedeće mišljenje. Komisija je razmatrala nacrt budžeta općine Velika Kladuša za 2021. godinu i zauzela stav da se nadležnoj službi za financije, računovodstvo i javne nabavke kao glavnom nosiocu aktivnosti organizacije javne rasprave dostave određeni prijedlozi radi uvrštavanja istih prilikom izrade prijedloga budžeta općine Velika Kladuša za 2021. godinu, a koji se sastoji u sljedećem: da se u prijedlog budžeta općine Velika Kladuša uvrste grantovi po sljedećim kodovima: 614 311 002, grant za sufinanciranje projekta mladih u iznosu od 50.000 maraka; 614 311 016, grant za učenike generacije do 2000 konvertibilnih maraka; i 614 329 005, dani borbe protiv droge u iznosu od 10.000 maraka. Obrazloženje. Znači, Komisija za pitanje mladih, koja broji 5 članova, na razmatranju nacrta budžeta za 2021. godinu uvidjela je da u nacrtu budžeta nije uvršten niti jedan grant za mlade u tekućoj 2021. godini. Zbog toga smo išli sa navedenim prijedlozima grantova. Molimo službu i vijećnike da imaju u vidu ovaj podatak. On se nalazi u nacrtu budžeta na strani 9. Tu možete vidjeti da znači niti jedan grant što se tiče mladih nema uvršten u nacrt i da ide u prijedlog. Zahvaljujem.